Kulturno-umjetnička udruga Sklad iz Bakra proslavila je 144. rođendan slavljeničkim koncertom u Domu kulture Matija Mažić. Dakle, 144 godine, sklad stremi naprijed, hrli naprijed pod geslom Skladno naprijed. Evo pa tako i pod ovim geslom razvili smo se, jačamo i kao udruga i kao pojedinci. I danas sklad broji 4 sekcije. Komorni sastav sklad, ženski sastav sklad, sekcija za vizualne umjetnosti i volonterski centar Bakar +. Koncert sastojao se od 3 komponente, osnovnog glazbenog, prezentacija rezultata održanog projekta Bauhaus, Bakarska škola vizualnog dizajna Dmitrija Čegodajeva, te projekcije kratkih dokumentarnih filmova i serijala Čada Miljenka Šegulje. U glazbenom dijelu kulturno-umjetnička udruga Sklad predstavila se u drugačijem izdanju s novim zvukom, ne više kao mješoviti, već kao ženski vokalni sastav, koji je pripremala nova voditeljica, poznata dirigentica Nada Matošević-Orešković. Mogu reći da smo doista vrijedno radili i ozbiljno se pripremali, jer koliko god da na izgled možda su to minijature jednostavne, svaka od njih je ima svoje začkoljice, svoje zahtjevnosti i predstavlja zapravo bisere naše, kako hrvatske, tako i inozemne literature. Naš sklad nije samo pjevačko društvo, već nastoji promovirati kulturu ovoga kraja kroz pjesmu i kroz razne druge oblike umjetnosti. Želimo vratiti Bakru ono što je on uvijek bio, jedan kulturni centar. Želimo da postane centar klasične i zborske glazbe i da prenosimo tako tu našu kulturnu baštinu i ostale krajeve. I na ovom koncertu uz sklad su stale bakarske udruge, Udruga umirovljenika grada Bakra, sekcija Bakarska gospoda, te Gradska straža Bakar, koje u zajednici sa skladom i ostalim bakarskim udrugama grade pravi kulturni pogon ovoga kraja.